Okupljene u jako udruženje, žene sa područja općine Lukovac već treću godinu zaredom u okviru mreže žena općine Lukovac iniciraju i realiziraju društveno korisne projekte, stvarajući bolje uslove za rad i djelovanje žena u svojoj sredini. Iza njih su brojni realizirani projekti, a u organizaciji su uključene žene iz 6 mjesnih zajednica naše općine. Mreža žena općine Lukovac postoji evo treću godinu i na inicijativu udruženja Srce i duša Proksović i njene predsjednice Mirja Avdić okupilo nas je se 6 zajednica sa područja općine Lukovac, to je 6 mjesnih zajednica. Naše aktivnosti u prethodne 3 godine su sastoji se od projekata koje smo realizovali na području općine Lukovac u svojim zajednicama. Prvu godinu kada smo se formirali išli smo s jednim projektom koji se zove Hrabro zajedno i tu smo pokazali svoju snagu i za djelovanje u lokalnoj zajednici. Sve aktivnosti ove vrijedne volonterke provode u saradnju prije svega svoje lokalne zajednice, zatim mrežom žena BiH, Centrom za ekologiju i energetiku Tuzla, Fondacijom Tuzlanske zajednice, općinom Lukovac, ali i ostalim partnerima i donatorima. S pomoć naših partnera radimo na ekološkom osvješćivanju naših žena u zajednicama, informatičkoj pismenosti, radionicama iz oblasti zdravlja, energetskoj efikasnosti i svim drugim vidovima radionica koje su potrebne jednoj ženi u današnjem savremenom vremenu u kojem živimo. Ono što je specifično i što trebamo reći za mrežu žena jeste da žene koje su uključene u mrežu žena su veoma aktivne iz razloga što su same pokretači mnogih promjena u svojoj lokalnoj zajednici. Iz mreže žena navode da će i u buduće provoditi projekte koji će dovesti do poboljšanja stanja u njihovoj lokalnoj zajednici i da im je želja da u budućem periodu pridobiju što veći broj članica koje bi se aktivnije uključile u ove društvene tokove, sve sa ciljem njihovog osnaživanja i jačanja njihovog položaja u društvu. Cilj mreže žena općine Lukovac je da pomogne na osnaživanju uloge žene u lokalnoj zajednici, to jest da se njen rad cijeni i prepozna na širem području općine Lukovac. Iz tog razloga mreža žena općine Lukovac ovom prilikom poziva žene koje djeluju u svojim lokalnim zajednicama da se priključe mreži žena općine Lukovac. Naš cilj je da u narednom periodu dobijemo prostorije na području grada Lukovca iz razloga našeg djelovanja i širenja mreže žena općine Lukovac. Pored toga mreža žena radi i na ekonomskom osnaživanju žena, to jest trenutno imamo potpisan sporazum sa opštom zadrugom Lukovčanka sa ženama koje rade domaću proizvodnju hrane i svih prerađevina koje se u jednom domaćinstvu mogu proizvesti. Naš cilj je da u narednom periodu predstavimo ženu kao jednog malog lidera, poduzetnika i svega ostalog što jedna žena može biti i da u ovom društvu, to jest da bude ravnopravan član ovog društva, da bude ekonomski neovisna, da ima svoju ulogu u zajednici. Prva godina djelovanja ovih članica započela je pod nazivom Hrabro zajedno, da bi drugu godinu, ujedno godinu pandemije i ograničenja, provodile pod simboličnim nazivom Život da stane ne smije. Ova godina nosi naziv Vidljive žene, obilježila ju je jedna od najznačajnijih inicijativa, a to je nabavka mamografa u Domu zdravlja Lukovac, to je uspješno okončano. U ovoj godini čeka ih nekoliko ekoloških projekata koji će biti realizovani u saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice u nekoliko mjesnih zajednica, a kako ističu iz mreže, nastojaće svoje djelovanje proširiti i na ostale dijelove općine te uključiti što veći broj žena u svoje udruženje.